Svima. Probat ću biti čim kraći i čim koncizniji. Ovo to je najveći pojedinačni iznos koji smo mi dobili za jedan projekt do sada unutar mojeg mandata. Tu se radi o iznosu oko 14 milijuna eura, dostupnih sredstava iz Europske unije, a dio sad tih sredstava će biti potrošen na početak i nadam se uspješan završetak cjelovite obnove dvorca. Drago mi je što praktički ćemo nastaviti jednu uspješnu konstruktivnu obnovu dvorca, o kojoj isto možemo malo detaljnije popričati. Tu će ove krasne mlade dame pored mene vam reći vjerojatno i više tehničkih i građevinskih detalja. A ono što moram naglasiti da kad sam i kretao u političku priču, baš revitalizacija i spašavanje dvorca su mi bili jedna od prioriteta, pa mi je drago, evo, nakon dugo godina mogu reći i borbe i svega, da ćemo to konačno i uspjeti. Na koncu konca i kad se dvorac obnovi, ja mislim da će biti u istinu jedan dragulj. On ima bogatu povijest, ima i crnu povijest, ali ima i veselu povijest, s obzirom evo i na srednji vijek, tako da mislim da ćemo tu na najbolji način sačuvati našu kulturnu baštinu. Toliko od mene, pa prepustim bih reći, gospođo Biljana. Je cjelovita obnova objekta i ona podrazumijeva, odnosno obuhvaća kompletno unutarnje uređenje objekta, uređenje atrija objekta i uređenje svih fasadnih površina objekta. Zapravo podrazumijeva puno vrsta različitih radova, od građevinskih, obrtničkih, restauratorskih, kiparskih i mnogih drugih radova. Pošto je dvorac u Kerestincu pojedinačno zaštićeno kulturno dobro, izvedba ovih radova će biti zahtjevnija i se moraju čuvati i materijali, i taj estetski izgled, odnosno oblici izvornih materijala. Ima i nekih specifičnih radova koji se nalaze na vrlo rijetkim objektima. Ima specifičnih kiparskih tehnika, ima oslika na unutarnjim površinama koji se restauriraju. Restauriraju se žbukani drveni ukrasi koji se nalaze po cijelom objektu. Mi imamo dosta iskustva, zapravo dugogodišnjeg iskustva na tim radovima, na objektima koji su zaštićena kulturna dobra. No, međutim, i dalje nam je ovo i zahtjevan objekat i u cilju nam je izvesti radove tako da smo mi zadovoljni njima, a onda i svi oni koji će biti u prilici ili ga koristiti ili samo vidjeti objekat nakon početka naših radova, da mogu uživati u rezultatu našeg rada. Možda.